on. Često se sjetim, iako baš nije u raspucavanju, nisam baš tamo pucao, ali mislim da sam pogledao svih kutova i svih kamera je nešto što se možete kasnije shvatiti koliko mi znači, jer u tom trenutku možda to i ne shvatiš, kako je bio osjećaj koji je, nije se mogao mjeriti ničim drugim, ali jedan gol koji je još promijenio mi karijeru, ali sigurno najbitnije moje karijere. Kada uđeš u igru u takvoj utakmici, koliko si svjestan činjenica da igraš protiv Brazila, četiri finale svjetskog prvenstva, da to gleda cijeli svijet, naravno cijela Hrvatska, koliko je to nekakav dodatni pritisak ili u tom trenutku se uspješ koncentrirati samo na nogomet? Pa, vidjeli ste sami kako sam ušao. Prvih 15 minuta malo dok pohvataš ritam utakmice, izgubiš dvije, tri lopte i normalno da vjerujem da ste čuti od svih komentara da je teže ući nego igrati u utakmicu. Ali svejedno sam koji uvijek držao glavu gore, uvijek sam imao puno samopouzdanja i tražio sam da u datom trenutku dam sve od sebe i da pokažem šta znam i sreća da je Marquinhos odbio na loptu i vjerojatno uljepšao život mnogim Hrvatima. Bio sam par puta, bio sam u Ludoj kući, bio sam u Kerempu, bio sam na par... Volim otići, iako volio bi da i češće idem, ali volim otići sa ženom. I stvarno smo otišli, evo prošle godine, 5-6 puta smo otišli. Više ova tematika komedije nego neke ozbiljne teme, ali sigurno da bi volio češće. A što se tiče kazni, bilo je kazni. Bio sam svoj, recimo to tako, i puno sam pričao kad sam bio mlađi, sad malo manje pričam, ali sam